Za razlikovanje pouzdanih informacija od onih koje nisu, više je rješenja. No nijedno neće u potpunosti odraditi netko drugi umjesto nas. Sva uključuju neki trud i korake koje možemo poduzeti sami. Pouzdane informacije imaju neke karakteristike, kao što su ažurnost, relevantnost, autoritet autora, točnost i namjera. Ažurnost. Danas informacije kolaju velikom brzinom. Vijest na koju smo naišli možda je već zamijenjena novijom i potpunijom informacijom. Nešto što je bilo relevantno danas, već sutra može biti zastarjelo, opovrgnuto ili nedovoljno točno. Jednostavan pogled na datume objave ili datume prikupljanja podataka često je dovoljan da ne čitamo već zastarjele informacije kao da su ažurne. Relevantnost. Jako je teško upiti čak i mali postotak svih informacija koje su dostupne i lako se izgubiti u tom obilju ponude. Od svega što pronalazimo, osobito na internetu, samo će dio nuditi odgovor na ono što nas zanima. Pritom, relevantne informacije može biti zahtjevno čitati, jer su pisane na znanstveni ili stručni način. Ali zato su korisnije. Autoritet autora. Iza svakog sadržaja koji pronađemo, netko stoji imenom, netko novcem, netko prostorom na internetu. Što bolje možemo identificirati ove aktere, veća je vjerojatnost da čitamo vjerodostojan izvor. Često se trag nalazi i u samim domenama stranica. Svatko može stvoriti komercijalnu stranicu, ali glumiti službene izvore podataka je znatno teže. Točnost. Informacije zahtijevaju dokaze. Ako nam neki izvor ne pruža informaciju o tome kojim se izvorima sam služi i ne nudi reference, vjerojatno traži da čitate samo njega i ne posumnjate ni u što. Za svaku tvrdnju koju čujemo ili pročitamo, dobro je potražiti dokaz ili potporu iz međusobno neovisnih izvora. Navođenje izvora informacija koje je moguće provjeriti, znak je da je izvor koji čitamo spreman ponuditi dokaze o onome što objavljuje. Namjera. Neke informacije to zapravo i nisu. Već su jednostavno pokušaj da vas se zavede na krivi trag, da vam se nešto proda ili naprosto da vas se uvjeri. Informacije s očitim pristranostima, promidžbenim ili propagandnim ciljevima ili namjerom prodaje proizvoda ne trebaju biti naš prvi ili ozbiljan odabir za informiranje.